U sjeverozapadnoj Hrvatskoj, uz obalu rijeke Drave, smjestio se jedan od najšarmantnijih gradova, koji zauzima posebno mjesto u nizu povijesnih gradova Srednje Europe. Predstavljamo vam Varaždin, grad magične privlačnosti, u kojem svakim korakom otkrivate njegovu raskoš i ljepotu. Izvanredna arhitektura, kulturna baština i povijesne vizure protežu se romantičnim ulicama i trgovima. Kulturno i povijesno središte i najprepoznatljiviji simbol Varaždina je varaždinska feudalna utvrda Stari grad, sagrađena je između 14. i 19. stoljeća, a svaki njezin kutak predstavlja dio bogate i ponosne prošlosti. Prirodne i povijesne ljepote kao da se nadopunjuju i čine ovaj grad čarobnim. Gdje god krenete, možete iskusiti povijest, umjetnošću potaknuti maštu, doživjeti autentične trenutke zabave i životni stil Varaždinaca. Nedaleko od prekrasne ranobarokne Varaždinske katedrale nalazi se zeleno srce grada, gradski park poznat kao šetalište Vatroslava Jagića, idealan za odmor i uživanje. Nije glavni, ni najveći, ali je mnogima najljepši i najdraži Stančićev trg, okružen s jedne strane palačom Sermaž, s druge kulom Stražarnicom i sa spektakularnim pogledom na dvorac i bedeme Starog grada, nezaobilazna je lokacija za kavu s doživljajem. Nasuprot crkve posjetite trg tradicijskih obrta s klobučarom, kovačem, pčelarom, obučarom i keramičarkom. U ovom varaždinskom kutku osjetite duh tradicije grada. Kovač će vam rado iskovati novčić za sreću, a imate priliku i sjesti na kraljevski tron i biti kralj ili kraljica na jedan dan. Na Varaždinskoj tržnici, popularnom Varaždinskom placu, uvijek je živo. Baš kao i sam Varaždin, plac ima dušu i odavde ne možete otići loše volje. Probajte varaždinski klipić, razveselite se buketom cvijeća i prošećite. Možete do ulice Anđela. Legenda kaže da je Varaždin grad u kojem spavaju anđeli. Tu, tek par koraka dalje od Korza, u gotovo tajnom prolazu, nalazi se Anđelinjak. Priđite i osjetite prisustvo anđela koji proviruju kroz prozor, igraju lovice, lete zrakom. Iza raznobojnih velikih haustorskih vrata, povijesne jezgre Varaždina, skrivena je prava čarolija šarmantnih dvorišta, koje otvaraju svoja vrata početkom ljeta. Zavirite u intimu varaždinskih dvorišta i osluhnite njihove priče. Dodirnite palac Grguraninskog, jednog od najupečatljivijih spomenika u gradu, i zaželite želju. Kažu da ispunjava želje i donosi sreću. Provjerite! Festivalska sezona idealna je prilika za upoznati Varaždin u punini duha, otvorenosti i zaigranosti. Ona traje cijele godine i Varaždin otvara svijetu, a svijet dovodi na njegove ulice i trgove. Jedan od posebnih događaja svakako je Špancirfest, jedinstveni festival koji krajem kolovoza svake godine cijelu povijesnu varaždinsku jezgru pretvara u veliku glazbenu, kazališnu, performersku, gastro i kreativnu pozornicu sa stotinama sadržaja koji u 10 dana u grad privuku više od 250.000 posjetitelja. Možemo samo dodati, ne propustite. Dan u Varaždinu bit će dovoljan da se u njega zaljubite. A želite li ga doživjeti i istražiti, odaberite smještaj u nekom od hotela, apartmana ili soba. Grad bogate povijesti i radosnog životnog stila prepun je i raskošnih okusa gastronomske tradicije. Tradicija dobrog kulinarstva zasnovanog na tradicionalnim jelima i namirnicama uzgojenima na ekodomaćinstvima njeguje se i danas u varaždinskim restoranima.
U izboru iz bogate palete jela neka bude i torta Grofica Marica, nadahnuta razdobljem Habsburgovaca i istoimenom operetom koja i poziva Kom mitnah Varaždin, u Varaždin. Varaždin je blizu i čeka vas. Prepustite mu se.